odrastaš, neke stvari mogu postati malo zbunjujuće, poput razvoja vlastite seksualnosti. Možeš početi primjećivati vršnjake na drugačiji način. To je dio velikih promjena u životu i emocionalna avantura koja dolazi s tim. Ponekad se možeš naći u razmišljanju o mlađima na seksualan način i osjećati se nesigurno ili preplavljeno tim mislima. U redu je biti znatiželjan o tome i zapamtiti da uvijek možeš razgovarati s nekim. Kada osjećaš usamljenost na tom složenom putu, znaj da uvijek ima neko ko može koračati s tobom. Iskren razgovor s nekim kome vjeruješ može razjasniti puno toga. Zapamti, nisi sam. Važno je biti iskreno svim svojim seksualnim mislima i osjećajima, čak i onima koji su neugodni. Govoriti o njima je prvi korak ka njihovom razumijevanju. Traženje savjeta od stručnjaka koji zna o raznolikostima seksualnosti ili od druge odrasle osobe od povjerenja je mudro. Oni su tu da ti pomognu razumjeti te osjećaje i usmjeriti te prema izborima zbog kojih nećeš žaliti. Učenje o seksualnim mislima i osjećajima može biti nešto potpuno drugačije, ali ti može pomoći da razumiješ šta je prihvatljivo, a šta nije i tako doneseš dobre odluke. S malo pomoći i razumijevanja možeš se osjećati ugodnije u vlastitoj koži, ali i sa prijateljima. Kada se iskreno ophodiš prema sebi, možeš se uklopiti u društvo na način koji se čini ispravni. Suština je u ovome. Ti si upravo ono što trebaš biti, sa svim svojim osobinama. Razmišljanje o svojim osjećajima, posebno o složenim pitanjima seksualnosti i odnosa, je samo dio otkrivanja tvog mjesta u svijetu. Važno je biti iskren prema sebi i tražiti pomoć kada ti je potrebna. Jer svako pitanje koje postaviš, svaki savjet koji dobiješ i svaki korak koji napraviš ka razumijevanju sebe je način na koji rasteš. Ne samo izvana, već i iznutra, gdje je najvažniji dio tebe. Zato zapamtite, na ovom putovanju niste sami i vrijedite baš takvi kakvi jeste.